Kad su u 1943. počela razmatranja o podjeli nacističke Njemačke na okupacijske zone poslije savezničke pobjede, sve se činilo kao puka teorijska konstrukcija, jer su Hitlerove armije još držale velike dijelove Europe. U proljeće 1945. siloviti saveznički udari s istoka i zapada presjekli su Njemačku na dvoje. 25. travnja na rijeci Labi u blizini gradića Torgaua susrele su se američke i sovjetske isvidnice. Vojnici su se izljubili u oduševljenju pobjede, ispili vodku pa čak zajedno zaplesali kazačok. Bio je to velik uspjeh protuhitlerovske koalicije koji je imao i znatno političko značenje. Stalin je čestitao Amerikancima koji su se borili uz rame s Crvenom armijom, a Churchill je u svom stilu izjavio da su preko krvavih bojišta saveznici jedni drugima pružili ruku. Unatoč dogovorima na Jalti, engleski stratezi zagovarali su što brži prodor zapadnih saveznika kroz Njemačku, pa čak i osvajanje Berlina, kako bi sovjetske armije ostale što dalje na istoku. Nasuprot njima, glavni saveznički zapovjednik, general Eisenhower, smatrao je da treba stabilizirati široku frontu od Schleswig-Holsteina do sjeverne Italije, a onda postupno čistiti sve kutke Trećeg rajha. Za njega je Berlin, taj razoreni grad, bio prazan omot bez strateškog značenja u završnim borbama. Eisenhowerov jedini cilj bio je ostvariti što bržu i jeftiniju pobjedu. U tome su ga podržavali i predsjednici Roosevelt, a zatim i Truman, kako bi izbjegli razmirice sa Stalinom zbog dogovorene sovjetske pomoći u ratu s Japanom. Amerikanci su mogli diktirati strategiju, jer su na bojnom polju imali 4 puta više vojnika od Britanaca. Tako su Eisenhowerove postrojbe stale na Labi i nastavile akcije na svojim krilima. Berlin je prepušten Sovjetima koji su u razornoj bitki izgubili desetke tisuća vojnika. Amerikanci su duboko prodrli i u Čehoslovačku, ali su se povukli na unaprijed dogovorenu crtu razdvajanja. Tek poslije rata nesuglasice među pobjednicima izbiće na vidjelo u obliku žestokoga hladnoratovskog nadmetanja. U njemu će upravo Berlin biti žarište međusobnih sukoba.